Darko Stošić. Pozdrav i dobrodošli na kanal. Danas govorimo o Darku Stošiću. Rođen je 23. srpnja 1992. godine u Smederevu, Srbiji. Aktivno se bavi mixed martial artom i boksom. Cijenjen je zbog svoje stručnosti, agresivnosti i snažnih udaraca u borbi. Svoj put u borilačkim vještinama počeo je od najranijih dana. Profesionalni debi u MMA-u imao je 2012. godine. Stiče svjetsku slavu zbog impresivnih borbi, munjevitog uspona i izuzetnih izvedbi u oktogonu. Darko se ističe hrabrošću, rizikom i pružanjem uvijek vrhunskih performansi u borbama. Unatoč pobjedama i porazima, njegova odlučnost i energija uvijek su na visokoj razini. Sudjelovao je na prestižnim MMA natjecanjima poput UFC-a i M1 Global. Iako se suočavao s izazovima, Darko Stošić je uvijek radio na poboljšanju i usavršavanju svojih vještina. Uz svoja sportska postignuća, Darko Stošić je prepoznatljiv po disciplini u treningu, predanosti sportu i konstantnoj želji za napretkom. Njegova upornost i strast čine ga jednim od istaknutih imena u svijetu MMA-u. A sada pogledajmo neke od najznačajnijih borbi Darka Stošića. Naš prvi borac na ovoj listi je Jeremy Kimball. Jeremy Kimball američki je borac mješovitih borilačkih vještina koji se ranije natjecao u poluteškoj kategoriji Ultimate Fighting Championshipa. Profesionalni natjecatelj je od 2010. godine. Kimball se također ranije natjecao za Bellator MMA i RFA. Luciana, thank you very much. All set. Na prvu, čini se da borba ne donosi neku atraktivnost, no ne zavaravajmo se previše. Jeremy Kimball pokušava srušiti Darka high kickom. No, Darkova spremnost i mirnoća daju rezultat vrlo brzo. I ubrzo sve završava. Dionisis Papadopoulos je 39-godišnjak grčkog podrijetla. Borba započinje, no borba kao da je prije završila nego što je krenula. Darko u prvoj rundi i u prvoj minuti ruši protivnika i dobiva borbu tehničkim nokautom. Tu usporenoj snimci vidimo izvanredne udarce. Heatef Moil, njemački je teškaški borac mješovitih borilačkih vještina iranskog podrijetla. Bivši prvak takvih organizacija kao što su Mixed Fight Championship, Cage Fight Series i King of Kings u teškoj kategoriji. Od 18. studenog 2020 i treće prvak Češko-Slovačke Oktagon MMA federacije. Meč započinje silovito od strane oba boraca. Darkovi udarci su precizni. Pogađaju protivnika na prava mjesta, te ubrzo nakon toga sudac donosi presudu tehničkim nokautom. Manny Murillo. Manny Murillo predstavlja Sjedinjene Američke Države, a profesionalnu karijeru započeo je 2011. godine. Murillo prvi zadaje nekoliko dobrih udaraca. No, ubrzo slijedi nekoliko bombi Darka, iz kojih se Murillo nije mogao pribrati. Dion Staring. Dion Staring je profesionalni MMA borac sa dugogodišnjim iskustvom. Imao je uspješnu karijeru i velik broj mečeva. Prva runda otkriva nam da su oba borca fizički i mentalno spremni za borbu. Oba borca su vrlo aktivna, no Darko je značajno dobio prvu rundu. Još jedan dobar low kick, može to na vjetar. Mučen, osjeća to Staring. Druga runda donosi nam dovoljno uzbuđenja. Darko Stošić pobjeđuje jednoglasnom odlukom sudaca.
Još malo za kraj. Michał Kita. Michał Kita je poljski borac mješovitih borilačkih vještina. Trenutno se natječe u teškoj kategoriji. Only heavyweight MMA, but these are two guys who have really choice shot using that Kita započinje rundu vrlo aktivno i zadaje glavobolje Darku. which is how he finished Keith. kick at a moment's notice, switch hits, then left Početak je druge runde. Kita i dalje dobiva poene. is these unusual strikes. Whips the shots. There we go. No, sada već znamo da je Darko tempirana bomba i da ga uzalud ne zovu balkanski Mike Tyson. Was hurt. Stosic catches him again, and we're in all kinds of trouble. Down goes Keita, there's the knockdown. Stosic goes in and Darkova smirenost, koncentracija i eksplozija u pravom trenutku pronašla je put do pobjede. Stefan Vojcak je naš sljedeći MMA borac na listi. Vojcak je velik i opasan borac. I refer to Stosic as the Serbian Tyson, and he's on his toes. Oh, that was slick. Oh, and look at that. Good evasiveness, right? Good elusiveness. Big shot there from Stosic, but look, he's sacrificing. No, Darko se ovdje zasigurno nije došao igrati, te je odlučio uzeti stvari u svoje ruke. Now has the range, he's on the inside, that right hand, it's a knockdown! Michal Martinek svakako nije borac za podcijeniti, a u svojoj dosadašnjoj MMA karijeri je skupio 10 pobjeda i 4 poraza. Michal Martinek iskušava Darka i donosi mu par udaraca, no Darku se to ne sviđa i rješava sve u nekoliko trenutaka. Hvala vam što ste pogledali ovaj video o Darku Stosiću, borcu mješovitih borilačkih vještina. U njegovoj dosadašnjoj karijeri Darko je pokazao nevjerojatnu predanost, izdržljivost i stručnost u MMA areni. Ako želite saznati više o njegovim borbama i postignućima, ne zaboravite pretplatiti se i ostaviti svoje komentare i dojmove u nastavku. Vidimo se u sljedećem videu.